Tomasa opet prolazi kroz sredinu i ovoga puta Tomasa kucala preko ra... A kod lopte je Tomas, Tomas, Tomas ide do zicera, Tomas... Visok izlazak na Mandalinića nakon bloka, opet Šibenka ovdje istrčava i Tomas je išao na zakucava. U ovoj posljednjoj četvrtini uspjeli su Šibenčani tu prednost od 10 poena smanjiti na 8, a sada kako je to? Prvog poluvremena i zasluženo otišli po prvi puta i na plus 10. U posljednjoj akciji su dakle domaći sam ili ipak ne, jer je pokušao dodati, ali težak je to pas bio i Tomas će vrlo pametno prodor sada. Ali neće to biti velika prednost. Tomas na Bjelanović, odmah lagano ga je probio, Mandalini zatvara i Tomas, evo to je taj.